Izuzetno mi je zadovoljstvo da mogu danas objaviti da je otvoren natječaj pod nazivom Jer najbolje dolazi iz prirode, u kojem u biti mi iz DM-a želimo iskoristiti svoje iskustvo i maloprodajnu mrežu kako bismo hrvatskim domaćim ekološkim proizvođačima omogućili još lakši pristup na tržište i da budu što konkurentniji. Izabranim ekološkim domaćinstvima DM će omogućiti tijekom ove, a i cijele sljedeće godine pristup na police DM-a. Naša maloprodajna mreža trenutno ima 152 prodavaonice i kompletnu marketinšku potporu, u smislu kako marketinški razvijati artikl, da li se tu radilo o etiketi, ambalaži, kako ići zajednički na tržište i slično. Natječaj traje evo danas pa sve do 31. ožujka ove godine i u principu u povjerenstvu koje će procjenjivati ponude koje stignu su predstavnici Ministarstva poljoprivrede i predstavnici DM-a. Nadam se da ćemo izabrati najbolje i oni koji će biti najkvalitetniji. Dugogodišnje, kao što je gospodin Lasić rekao, organiziramo DM Green City Project i upravo u tom projektu želimo pokazati da i brigom o svakodnevnoj obitelji, o kućanstvu i u svemu, možemo postupati na ekološko prihvatljiv način.